Evo slušatelji, dragi naši, slušali smo Belfast i Belfast Food van iz grada, a sa mnom je Alen Širola, frontman Belfast Fooda. Pa Alen, je li se čujemo? Bok, evo, tu sam. Kako ste za početak? Mali, dobro, ajde. Kako ste, dobro? Dobro, sve okej. Malo nas je zaobišao snijeg, pa smo okej. Pa evo, na početku da kažem, Belfast Food je stvarno dobar bend i stvarno ste nastupili na ovogodišnjem Zagrebačkom festivalu. Pa kako je festival prošao u usporedbi sa prošlogodišnjim festivalom i kako je publika prihvatila vaš novi single? Pa dobro je bilo, mislim, festival je odnosno na prošlu godinu bio, stavno, malo veći, to bilo malo još i bolje organizirano nego prošle godine. I stvarno je bilo lijepo i veselo i tako. Nastupom na prošlom Zagrebačkom festivalu najavili ste se sa par odličnih pjesama i dolazak novog albuma. E pa kakva su očekivanja i kada će album izaći? Album je već trebao izaći. Već mi se već jedno par godina vučemo sa snimanjem tih singlova i kao da ćemo snimiti taj album. Međutim, nikako da skupimo dovoljno pjesama. Mi se nadamo da bi ove godine trebao izaći taj album. Sa novog prelazimo na malo starije teme. Belfast Food je jedan od uspješnijih i zanimljivih bendova na ovom našem istarsko-primorskom području. Pa evo, mene zanima kako je uopće nastao vaš irski rock sastav, na čiju inicijativu i koliko bend broji članova i koji su to članovi? Pa nas ima pet, u početku nas nije bilo pet, bilo nas je više, bilo nas je šest. Pa su, jedan član je Hrvoj Hodak, ona koji je prijestijelo prije ovu pjesmu Van iz grada. To je njegova pjesma, on je otišao iz benda prije jedno 12 godina i sad smo petorka. A bend je nastao 96. godine, a bilo onako čisto izazanci smo se našli na nekim probama, malo svirati irske pjesme, to svi voljeli slušati i tako. I ništa, ono nekako je to postalo malo zbiljnije, pa smo neki ljudi čuli, pa počeli zvati koncerte i tako je to krenulo. Pa evo, zašto baš taj irski džir, zašto ste se odlučili baš za te irske stvari? Čisto iz gušta, nekako nam se to sviđalo i nije bilo nikakvih kalkulacija, znači ono rezancija i tako. Pa evo, svaki put je ternoid, pa ne vjerujem da je bio i vaš, sjećate li se vašeg prvog nastupa? Prvi nastup je bio, ako se ja ne varam, na jednom bajkeru kod Pule, baš negdje 96. godine. Aha. I kako je prošao taj prvi nastup? Pa, bilo je veselo, kao i uvijek na našim koncertima. Jedna od vaših najpoznatijih pjesama su Šporki stari grad i Van iz grada, pa evo, kako su nastale te stvari i u stvari iz kojeg grada su one? Pa, Šporki stari grad je nastao tako nekako igrom slučaja. Mi smo svirali tu Dirty Old Town i onda nam je izdavač rekao da bi bilo dobro kad imam neka pjesma na hrvatskom, pa smo mi onda... Kao neki remake, da. Recimo, kako neki remake, tako nešto? Kao nekakav remake, da smo napravili te stvari i tako, evo, mislimo da je stvar postala nekakav hit, da se dosta vrtila i tako. A što se tiče Van iz grada, to se treba pitati Hrvoje, on je napisao tu pjesmu. Prilikom pripremanja ovoga intervjua slušao sam vaše nove singlove kao Nisam pijan, Očekivanja i tako te dalje. Moram priznati, stvarno su zanimljive i štosne pjesme, pa me zanimalo otkud crpite vašu inspiraciju za stvaranje tih novih hitova? Iz svakodnevnog života, iz svakakvih situacija. Naprimjer, pjesma Nisam pijan je inspirirana stvarnim događajima. I stvarno je zanimljiv isto ispod. Pa eto, sve su pjesme imaju nekakvu uporištu u nekakvim stvarnim događajima, nekakvim osobama, nekakvim situacijama i onda se to pretoči u pjesmu. Osim kako vjerojatno i većina autora radi pjesme. U bližoj budućnosti može li vas se očekivati našem istarskom području? Pa, za sad nemamo ništa konkretno, ali ja se nadam da će biti uskoro nešto. Pa možda se vidimo u Labinu isto. Evo, pri kraju smo našeg intervjua, imate li koga za pozdraviti i zahvaliti se? A pozdravljam evo sve slušatelje Radio Labina, sve koji nas slušaju i to je to. Evo, Alene, ja vam želim puno uspjeha u daljem radu, sreće, zdravlja i dobrih gaži. Možda se vidimo u nekom pubu. Evo, hvala vam puno na vašem vremenu. Ok, hvala vama. Ćao. Lijepi pozdrav.